Naravno, sada vas vodimo u jedan sasvim drugi svijet. On je Varaždinec, gimnastike sin, čovjek koji se bavi gimnastikom, a ja se izvlačim, srame bilo, u najboljim godinama. Pogledajte kako to izgleda. Jer je to Stjepo riješio? Je, gospodin Stjepan Stolnik. Gimnastika i sport životne su strasti Stjepana Stolnika, stoga je i sa 70 godina u vrhunskoj sportskoj kondiciji. Potekao iz Donje Voće, u obitelji imao naivne slikare Slavka i Stjepana Stolnika. Dok se on divio njihovu umijeću izrade kravica od gline, oni su se čudili njegovu hodu na rukama. Došao je sport i u obliku nastave tjelesnog odgoja na osnovnu školu 1957. godine. I tada mi učenici, mi djeca, mi smo počeli imati nastavu, obaveznu nastavu tjelesnog vježbanja, i od tada sam ja vidio pozitivnu stvar, u pozitivni život u tjelovježbi, u sportu, i počelo me to jako zanimati. Dolaskom u Varaždinsku gimnaziju Stjepan je otkrio čari sportske dvorane, sportska društva i udruge, te se u gradu bogate gimnastičke tradicije brzo uključio u treniranje gimnastike. Odabrao je sport za buduće zanimanje, te kao profesor kineziologije tjelesne kulture radio 40 godina. Razvija razne oblike tjelesnih i motoričkih sposobnosti. I uvijek kao nastavnik, učitelj, pedagog sporta i kineziologije sam vjerovao da to treba prenijeti na mlađe, da u tom duhu oni rastu, razvijaju se, i da od toga ima korist oni sami, najviše tjelesno zdravstveno, da ima društvo koristi i kompletna društvena zajednica. Dugogodišnje treniranje gimnastičara u Varaždinskom klubu Vindija preraslo je u strast veterana. Apsolutni gimnastički prvak Hrvatske iznad 60 godina ostvaruje vrhunske rezultate na veteranijadama, te na posljednjoj u Pragu osvojio broncu. Druga je Stjepanova ljubav već 3,5 desetljeća, trčanje. 2-3 puta idem na tjedan u gimnastičku dvoranu na vježbanje na spravama, a jedan put ili dva put na tjedan idem na Dravo na trčanje. Tako, to je naša ambulanta zdravlja. Ja kažem uvijek svoj supruzi, idemo u ambulantu. Ili koju, pa na Dravo, idem na trčanje. U obiteljskoj kući Stjepan ima pravi mali muzej obiteljskog, ali i varaždinskog sporta. Otkad je u mirovini, posljednjih 5 godina istražuje, piše knjige. Njegove su gene, ali ljubav prema gimnastici naslijedile kćeri Sandra i Rosana. Rosaninoj karijeri ritmičko-sportske gimnastike otac je posvetio knjigu. U samom vrhu bivše države nizala je uspjehe u statinu pomoć i podršku dakako. Puno toga smo prošli skupa. To je bilo za vrijeme Jugoslavije, gdje je bilo jako teško. Tatina plaća je bila, na primjer, dovoljna za jedan moj dres koji se nabavljali iz Švicarske. No i danas nije lako. Danas isto sve mi roditelji sa kćerkicom Tenom, evo mojom nasljednicom, proživljavamo sve isto. Stjepanov unuk Teodor igra rukomet, 12-godišnja Tena trenira ritmiku 8 godina i među prvih je 5 u Hrvatskoj. Intenzivni treninzi 5 sati tjedno, padovi i ozljede, stvarnost su profesionalnih sportašica i sportaša. I puno prijateljstva ima, a i veseli me, uživam jednostavno. I kad se s nečim baviš od malena, onda ti to ono priraste ti srcu. Nakon treninga i obiteljskih obaveza, bračni par Stolnik kreće na polusatno putovanje kroz Viničke brege. Na razmeđi 4 općine, tik uz granicu sa Slovenijom, u oazi Zelenila i Mira obiteljski je vinograd. Supruga Štefanija Stjepanu je neprocjenjiva podrška i pomoć kako u osebujnom životu sportaša, tako i u ljubavi prema vinogradu. Rado dolazim ovdje gore radi prirode, radi zraka, prirode, svježi zrak, fizička kondicija, rekao sam, i pogleda nove lijevi pejsaž na Ivančicu, na moju Voćansku dolinu, na lijepo u prirodu, i imamo ugodnu osamu. Kada želimo sami biti,
ili sa prijateljima. Grožđe je povezano, baterije su napunjene. Dođem, ono, svi friški zrak, kisik, nagutate se toga, tako ste, ko da ste drugi čovjek. Kad se vratite iz ovog lijepog brega doma, onda je to prekrasno. Da, čovjek zdravi. Se ovdje i uznoji, i umori. I kad dođe doma, onda je idealno tuširanje. Uživamo u tuširanju i osjećamo da smo taj dan nešto napravili za sebe, za svoj život, za svoj organizam. Na jesen se postavlja pravi domaći klopotec koji najavljuje bogatstvo plodova, veselje berbe. Vitalnost i živost duha kojom je Stjepan Stolnik nadahnuo svoju obitelj te naraštaje učenika i studenata svoju tajnu duguju aktivnom sportskom životu i čarobnoj prirodi.